posebno sam sretan što su nakon skoro dvije godine stanke ponovno Republika Hrvatska i Sjedinjene Američke Države izravno povezani, a za naše područje je poglavito značajno da je United Airlines odabrao relaciju New York Dubrovnik. To be the first flight from the United States to Croatia in 2021. We are proud to connect the U.S. to Croatia, and particularly to be the first time ever for United Airlines to land in Dubrovnik. Naime, nakon više od 30 godina, avion direktno iz New Yorka sliječe na hrvatski teritorij, točnije u zračnu luku. Ovo bi smatrali velikim uspjehom i da se nalazimo u onom normalnom vremenu koje nije bilježilo strah od pandemije. Urati svim našim gostima sigurno bolav. U našoj destinaciji užitak će sigurno imati u svim našim gostiteljskim objektima, restoranima.